Prijelaz prema održivom i konkurentnom gospodarstvu u kojem se rast ostvaruje uz male emisije stakleničkih plinova, cilj je nedavno predstavljenog nacrta predloga strategije niskougljičnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje od 2030. s pogledom na 2050. godinu. Uz predstavljanje Hrvatska gospodarska komora organizirala je stručnu raspravu o strategiji čija provedba obuhvaća sve sektore gospodarstva i društvenog djelovanja, a njezin nacrt posebice obrađuje energetiku, industriju, promet, poljoprivredu, šumarstvo i gospodarenje otpadom. Ova strategija ima horizontalni karakter, znači ne odlučuje o pojedinačnim projektima, već daje pregled okvira koje je potrebno slijediti kako bi se postigao definirani cilj. Time se otvara mogućnost za pripremu pojedinačnih strateških dokumenata, između ostalog i strategije energetskog razvoja Republike Hrvatske, koja treba biti unutar okvira određeni upravo ovom niskougljičnom strategijom. Proces tranzicije prema niskougljičnom gospodarstvu kontinuiran je i dugotrajan, zahvaća cjelokupno društvo i gospodarstvo, te stoga treba biti promišljen i prilagođen stvarnim mogućnostima i raspoloživim resursima. Strategija daje podlogu za primjenu inovativnih tehnoloških rješenja usmjereni ka održivom razvoju. Prelazak na niskougljično gospodarstvo je prilika za gospodarski rast i razvoj, povećanje sigurnosti opskrbe električnom energijom i smanjenje ovisnosti o uvozu. Dosadašnja aktivnost na izradi strategije vrlo jasno pokazuje kako Hrvatska ima svoje preduvjete za snažan iskorak u korištenju obnovljivih izvora energije i energetske učinkovitosti, temeljem kojih se pruža realna i objektivna mogućnost za otvaranje do 80.000 novih zelenih radnih mjesta do 2030. godine. Poslovni sektor je zainteresiran za aktivno uključivanje u provedbene aktivnosti same strategije i u tom smislu Hrvatska gospodarska komora je na raspolaganju svim državnim institucijama kao zagovaratelj interesa poslovnog sektora. U Hrvatskoj su ekoinvesticije, gospodarenje otpadom, obnovljivi izvori energije, energetska učinkovitost i projekti u zgradarstvu, prijevozu, industriji i uslugama prepoznati kao područja koja pridonose održivom rastu i stvaranju radnih mjesta. U tom kontekstu već se provode programi energetske obnove zgrada javnog, stambenog i uslužnog sektora te obiteljskih kuća, poticanje energetske učinkovitosti i smanjenje emisija stakleničkih plinova u malom i srednjem poduzetništvu te u prometu. A kroz niskougljičnu strategiju nastoji se cjelovito sagledati mogućnost održivog razvoja hrvatskog društva u dugoročnoj perspektivi. Preduvjet za zaokret prema niskougljičnom gospodarstvu uključuje između ostalog i poticanje inovacija i tehnološkog razvoja, reformu obrazovnog sustava i specijalizaciju za niskougljično gospodarstvo. Kroz ovu strategiju se ujedno postavio cilj povećanja sigurnosti opskrbe energijom, dostupnosti i održivosti energetskog sustava te smanjenja energetske ovisnosti. Strategija ima tri glavna scenarija. Prvi je scenarij postojeće prakse, NUR, slijede niskougljični scenarij postupne tranzicije, NU1, i niskougljični scenarij snažne tranzicije, NU2. Hrvatska do 2030. prema scenariju NU1 namjerava smanjiti emisiju stakleničkih plinova za 33%, a do 2050. za 46%. Prema scenariju NU2, Hrvatska bi do 2030. emisiju stakleničkih plinova smanjila za 43%, a do 2050. između 77% i 80% u odnosu na 1990. Strategija obuhvaća 8 sektora: proizvodnju električne energije i topline, proizvodnju, preradu i transport goriva, prerađivačku industriju, promet, sektor opće potrošnje, kućanstva i usluge, poljoprivredu, gospodarenje otpadom, te korištenje zemljišta, prenamjena korištenja i šumarstvo. Promet je najveći izazov ove strategije. U prometu je i rasla emisija, to je jedini sektor u kojem emisija stalno raste. 68% je emisija narasla u odnosu na 90. godinu u prometu. Procjenjuje se kako će Hrvatska imati dovoljno sredstava za scenarij NU1, za što je potrebno između 150 i 300 milijuna eura godišnje. Najveći dio tih sredstava dolazi od dražbe na tržištu u ETS sustavu trgovanja emisijama EU-a i evropskih strukturnih i investicijskih fondova.